Dobrodošli u još jednu epizodu Croopsa, gdje ćemo analizirati i zadnji od 4 ponuđena borbena aviona za zamjenu MiG-ova 21 Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Do sad smo prošli moćni F-16 Block 70, zatim podkapacitirani Gripen C/D i na kraju fantastičan Rafale. I sad je na redu napokon i izraelski F-16 Barak. Međutim, moram naglasiti odmah na početku da za razliku od prošlog natječaja, kada je Barak ponuđen u izvornoj izraelskoj konfiguraciji, Barak koji je danas ponuđen Hrvatskoj zapravo sa izraelskim avionom ima doticaja samo što se tiče samog Zmaja. Dakle, potpuno se razlikuje od onoga što nam je prošli put ponuđeno, pa idemo to analizirati. Kao i ostale avione, ocijenit ćemo ga u 6 kategorija. F-16 Barak je dakle baziran na bloku 30. Međutim, Izrael je tražio različite izmjene koje su između ostaloga povećale maksimalnu težinu aviona, te također uključile i leđnu grbu na dvosjedima, zato da bi se uključilo više misijske elektronike te sustava za elektroničko ratovanje, no ta grba je kasnije onda postala standardna i na većini svjetskih F-16 Block 50 i nadalje. Motor je maksimalnog potiska od 127 kN pri dodatnom sagorijevanju, a ostale letne karakteristike, dakle pokretljivost i dolet, ostale su vrlo slične standardnom F-16, tako da ćemo za letne karakteristike odmah dati i ocjenu koja se ne razlikuje od one za Block 70 i dakle iznosi 8. No dakle, što se konkretno nudi? Ovaj put je de facto riječ o američkoj ponudi koja samo koristi Zmajeve izraelskih aviona i uključuje potpunu zamjenu sve avionike, uključujući misijskih sustava, misijskog računala, sustava za elektroničko ratovanje i svega ostaloga, što je dakle bilo u izraelskoj varijanti i specijalizirano za izraelske potrebe i konfigurirano prema njima sa standardnim sustavima iz SAD-a, odnosno konkretno onih za Block 50-52. Drugim riječima, Hrvatska bi zapravo, barem što se avionike tiče, dobila standardni Block 50, gotovo identičan onima koje koristi američko ratno zrakoplovstvo. Block 50 također može koristiti Link 16 podatkovnu vezu, te ima stupanj senzorske fuzije, no on nije toliko naglašen kao na kandidatima 4,5. generacije koji su nam ponuđeni i koji to imaju na jednoj sasvim drugoj razini iz čistih tehnoloških razlika u proteklih 20-30 godina razvoja. Pilot svejedno može koristiti JHMSS prikaznik na kacigi i imati informacijsku nadmoć nad potencijalnim suparnicima, no to nije u onolikoj mjeri kao i novi standardi borbenih aviona. No ono što je uistinu zahtjevno je zapravo zamjena cjelokupne avionike. Dakle, riječ je o vrlo složenom procesu koji doduše nije toliko zahtjevan kao da integrirate nešto potpuno novo što onda morate zasebno testirati na različite načine kao posebne sustave, kao dio cjeline. Međutim, ipak se radi o sveobuhvatnoj izmjeni elektronike aviona, što je osjetljiv i zahtjevan posao, uz naravno i samu potrebu za izvršavanjem produljenja životnog vijeka. Tako da je to nešto što bi u konačnici zasigurno značajno podignulo cijenu cjelokupnog paketa, jer je jednostavno riječ o takvom procesu koji koristi američku avioniku koja je također skupa. Budući da bi avion zapravo bio u potpunosti amerikaniziran, onda je vrlo vjerojatno i da bi mu cijena sata naleta bila povećana, odnosno osjetno veća od one Baraka, te bi vjerojatno bila tu negdje kao i cijena bloka 50 po satu naleta u američkom ratnom zrakoplovstvu. A sad, prije nego krenemo na oružje, pozvat ću vas samo kratko da se pretplatite na kanal ako još niste, dijelite i lajkajte video te komentirajte, jer na sve te načine podržavate moj rad i omogućavate mi da stvaram dodatni sadržaj. Ako ste u mogućnosti, možete me i izravno poduprijeti putem Patreona i Paypala, za što sam linkove stavio u opis videa. Potpuna zamjena izraelske avionike s američkom značilo bi da se gubi kompatibilnost sa izraelskim ubojnim sredstvima, odnosno baraci u toj hrvatskoj konfiguraciji bi mogli koristiti isti onaj raspon oružja koji koriste i standardno američki F-16, što znači da bi za blisku zračnu borbu koristili Sidewinder X-ray, iako je njihov domet najmanje 30 km, a vjerojatno je nešto veći od toga. Za borbu van vizualnog dometa pak mogu se koristiti rakete AMRAAM, koje zavisno o verziji
mogu imati domet od preko 100 km do gotovo 200 km za najnoviji AIM-120 Delta. Za zadaće zrak-zemlja F-16 raspolaže sa serijom bombi Mark 80 od 227 do 900 kg, te naravno njihovim navođenim verzijama, laserski navođenom Pavewayu i GPS navođenom JDAM-u. Tu su također i navođene rakete Maverick koje se mogu koristiti protiv cijelog niza kopnenih ciljeva od utvrđenih položaja do tenkova, a avion također raspolaže i proturadijacijskim raketama AGM-88 HARM, koja se navodi na radarske emisije neprijateljskih radara, odnosno protuzračne obrane, i ima domet od nekih 150 km. Od preciznog oružja za velike udaljenosti F-16 Block 50 može ponijeti jedreću bombu JSOW dometa oko 100 km, što naravno varira od visine lanciranja samog oružja, te stealth krstareću raketu JSON dometa preko 1000 km. Za protubrodsku borbu mogu biti integrirane rakete Harpoon. Sve ovo F-16 nosi na naravno 11 podvjesnih točaka, od čega su 2 namijenjene ciljničkim kontejnerima, te u praksi to znači da na nekakvu višenamjensku zadaću F-16 može ponijeti 4 rakete zrak-zrak, te 12 bombi od 227 kg ili se 6 bombi može zamijeniti sa dva potkrilna spremnika goriva za povećanje samog doleta. Sasvim solidan ubojni teret za jednu zadaću, pa ćemo za kategoriju ubojitosti F-16 Barak u toj konfiguraciji Block 50 dati ocjenu 8. Borbeni dolet Baraka sa raketama zrak-zrak, bombama i dodatnim spremnicima goriva je vjerojatno tu negdje kao i za Block 70, odnosno iznosio bi najmanje nekih 1300 km, zavisno od točne konfiguracije tereta naravno. Tako da ćemo mu i za kategoriju borbenog doleta dati ocjenu 8. Na strani senzora Barak koristi mehanički radar APG-68, koji doduše nije onoliko svestran i fleksibilan kao AESA radari, no svejedno je riječ o vrlo naprednom radaru za borbene avione, svakako jednom od najnaprednijih mehaničkih radara na svijetu. Maksimalni domet mu iznosi negdje oko 300 km, može istovremeno pratiti više zračnih ciljeva i navoditi oružja na njih, a ima i vrlo visok stupanj otpornosti na elektroničko ometanje. Također raspolaže i SAR modom za mapiranje terena i pronalazak ciljeva u lošim vremenskim uvjetima. Također ima i SAR mod mapiranja terena u visokoj rezoluciji kako za navigaciju, tako i za pronalaženje ciljeva u složenim meteo uvjetima. Pa ćemo mu za sposobnosti senzora dati ocjenu 7. Iduće je elektroničko ratovanje, pa ću tu prvo spomenuti da se i onako mali radarski odraz F-16 može dodatno smanjiti korištenjem posebnih premaza za umanjivanje radarskog odraza, kao što je Have Glass, koji koriste američki F-16. Sami sustavi za elektroničko ratovanje su prvenstveno fokusirani na samoobranu. Dakle, senzori za detekciju radarskog ozračenja koji upozoravaju pilota da je u radarskom snopu, te koja je vrsta odašiljača i odakle dolazi. Međutim, za složenije zadaće elektroničkog ratovanja, elektroničkog napada, ometanja ili izviđanja, F-16 se u ovoj konfiguraciji oslanja na kontejnerizirane sustave za elektroničko ratovanje. Tako da ćemo mu za kategoriju elektroničkog ratovanja dati 6. Cijeli zahvat zamijene izraelske avionike s američkom, te naravno i onako potrebno produljenje životnog vijeka, bi osjetno poskupili avion u odnosu na ono što je ponuđeno Hrvatskoj prošli put, u prošlom natječaju. I vrlo je lako moguće da cijena samog paketa, odnosno totalnog paketa, bude gotovo dvostruko veća nego što je bilo za Barak prošli put kada je koštao oko $500 milijarde, tako da bi ovaj put vrlo lako mogli govoriti o cifri negdje u blizini $1 milijardu. Što se tiče samih operativnih troškova, naravno, budući da je avion u potpunosti amerikaniziran, onda bi oni bili veoma bliski troškovima za F-16 Block 50 u američkom ratnom zrakoplovstvu, što znači da bi se kretali negdje oko $20.000 po satu naleta. U pitanju je svakako konfiguracija aviona koja se mnogo puta dokazala u borbenim djelovanjima, koja predstavlja značajne borbene sposobnosti i osigurala bi prevlast u zraku što se tiče hrvatskih potreba. No, ipak je riječ i o značajnom porastu cijene u odnosu na ono o čemu se govorilo u prvom natječaju,
tako da ću mu za dobiveno uloženo kategoriju dati ocjenu 7. Hrvatskoj se nudi dokazani, kvalitetni borbeni avion, zato sveukupno ocjena koju mu dajem je 7,3, a vi mi u komentarima recite što vi mislite o ovakvoj konfiguraciji baraka.